U Neumu i danas ugodno i veoma toplo, uz napomenu da temperaturu još više podižu razni Izetbegovićevi zemljovidi i zahtjevi da dobije upravo ovdje izlaz na more. Prije nego što čujete što ljudi o tome misle, samo da istaknemo kako ovdje nitko ne zaboravlja upravo Izetbegovićeve riječi iz 1991. kada je govorio, dok su, podsjetimo, srpsko-crnogorske horde razarale i Ravno i Neum, kako to nije, citiram, njegov rat. A danas bi, kad smo Neum obranili bez njega, da to bude njegov Neum, podsjećaju ljudi i dodaju. To je hrvatski narod, hrvatsko življe, to je hrvatsko i ne mora drugčije biti. A on neka ide u Bosnu tamo što su mu Srbi zauzeli, tamo neka ide oslobađati. Ova voda je bila hrvatska i bit će uvijek. Evo što ćemo u muslimanski. Tako da ta njegova varijanta pada u vodu. Hrvatski narod Neumske općine je davno kazao gdje mu je mjesto, čiji je Neum i kakav je. Ponavljam i ovog puta, Neum je hrvatski i nikom drugom on pripadati neće, niti ćemo to dozvoliti. Čuli ste, opća je poruka iz Neuma krojačima zemljovida u Ženevi.